Večeras nam je u studiju gošća ministrica Nada Murganić. S njom će razgovarati naša Sabina Tadarak-Knezović. Izvolite. Hvala Romina. Ministrice, dobro večer. Dobar večer vama. Evo da odmah riješimo zapravo tu problematiku. Zašto ste pakete sa upravo ovim naljepnicama koje ste nam donijeli u studiju na kojima piše da su iz EU fonda za najpotrebitije odnijeli u privatni vrtić? Ovako, ja se prije svega želim zahvaliti vama što ste mi omogućili da, koliko ću to moći, ipak dam objašnjenje i radi javnosti, ali prije svega radi djece i njihovih roditelja iz toga vrtića, kojima je ovako jedan lijepi blagdan Svetog Nikole kojem se sva djeca raduju bio ipak pokvaren. Naime, bila je jedna dobra namjera. Otišli smo u javnu ustanovu, vrtić Sveta Hozana je javna ustanova, na poziv obilježavanja Svetog Nikole. Ali ja privatan, reći, javna, ali privatan vrtić. Zašto ne i oni? Dobro. Ja iskreno moram reći da mi smo već u nekoliko navrata, a u ovom 12. mjesecu, mjesecu darivanja, namjeravali i namjeravamo posjetiti i vrtiće pojedine ustanove ili osnovne škole s ciljem da sredstva koje imamo, ponavljam i naglašavam, iz tehničke pomoći, to su sredstva koja su namijenjena informiranju o sredstvima Europske unije. S ciljem da budu prepoznatljivi, s ciljem da javnost i građani znaju da postoje sredstva Europske unije i da se vidi da oni donose dobrobit građanima Hrvatske. To su sredstva koja su namijenjena, ponavljam, prepoznatljivosti i informiranju. Ona nisu uzeta iz ove mase koja je novaca koja je namijenjena za raspodjelu humanitarnih pomoći za prehranu, niti mi možemo to dirati jer su to sredstva koja se dijele isključivo preko natječaja. Ovo je tehnička pomoć. 50.000 kuna koju smo mi htjeli sa ovim naljepnicama i sa ovakvim sitnicama koja su namijenjena za potrebe djece predškolske dobi, kada idemo u škole onda su to lektire, za školsku dob sa ovim naljepnicima smo se odlučili za takav način promoviranje naših europskih fondova. Neka ministarstva, to je njihova odluka, rade to drugačije. Evo recimo ovakovi blokovi su iz jednog sasvim drugog fonda. Ja sada zaista želim da javnost zna da su ovo, po našem mišljenju, ipak promidžba i informiranje na nama prikladniji način s obzirom na djelatnost kojom se mi kao ministarstvo za demografiju, za obitelj, za socijalnu politiku i mlade bavimo. Dakle, ako dođemo negdje u školu, ustanovu i vrtić, a red je da donesemo neki mali poklon, onda je to prikladnije nego da smo možda na ulici dijelili nekakve blokiće, nekakve mandarine ili nešto slično. Zašto ste jedno naveli u pozivu? U pozivu ste naveli da ćete odnijeti te pakete djeci u vrtić. Na kraju je ispalo da će se ti paketi dijeliti djeci u kvartovima. Djeca su u vrtiću. Ne mislite da je to malo loše komunicirano? Puno toga je u šumovima komunikacije ispalo loše i zbog toga se zahvaljujem na mogućnosti da to razjasnimo. Djeca su imala priređene paketiće za Svetog Nikolu koje su im priredili tete u vrtiću kao i sufinanciralo se iz sredstava njihovih roditelja. Mi smo ovo donijeli sa ciljem da časna to podijeli onako kako ona procjenjuje, s time da niti smo željeli mi, niti u javnosti da se ističu djeca koja možda mogu roditelji im kupiti ovakvu igračkicu ili nekakvu bojanku ili bojice ili ne. Časne će to podijeliti ili djeci u vrtiću ili djeci iz kvarta koja dolaze u vrtiću, dnevni boravak. Da možete nešto promijeniti. Jel bi poziv sastavili drugačije? Jel priznajete da je poziv krivo sastavljen? Da je krivo otkomuniciran? Poziv je proslijeđen da darujemo, da dolazimo na Svetog Nikolu sa našim paketićima kojima želimo darovati djecu u vrtiću ili djecu koja dolaze u vrtić na igraonice ili na dnevne boravke. Je li dodatnu pomutnju uvela vaša državna tajnica koja doslovce izbjegla naše kamere i nije htjela odgovoriti? Ja sad moram to isto reći jer meni je bilo jako
bolno, ja to moram iskreno reći, zato sam i reagirala, da je bilo u vašem prilogu rečeno da sam ja izišla na stražnji ulaz. Ne, ja vas sad pitam za vašu državnu tajnicu. Samo malo, da nisam htjela odgovoriti na upite. Ja sam pred novinarima stajala i valjda 10 minuta odgovarala na sve upite. Nijedan upit ovog tipa nije bio usmjeren meni. U vrijeme kada se to u hodniku... Postoje dva izlaza. Vi ste izašli na drugi izlaz, ne na onaj na koji ste ušli. I prošla pored vaše novinarke i pozdravila ju. Ajde mi odgovorite mi na pitanje samo zašto vaša državna tajnica tad nije to odkomunicirala. Ja sam sada to i vidjela da je ona prošla pored novinara. Ona mi je rekla da je bio upit da li tu ima siromašne djece i koja su siromašna djeca i da je ona rekla da ćemo odgovoriti na upit i otišla pitati časnu o koje se to djeci radi. Časna je prišla i odgovorila. Bojite li se kontrole iz Europske unije? Molim? Bojite li se kontrole iz Europske unije? Da će možda se potaknuti i ovo pitanje? Ja bih vrlo rado da dođe kontrola jer ovo su izuzetno namjenski utrošena sredstva iz tehničke pomoći za informiranje i prepoznatljivost fondova Europske unije. Ovakve dvije kutije dolaze u pojedine ustanove u vrijednosti od 2000 kuna. Da li je to problem što smo djeci stavili poklone od 2000 kuna? Samo mi još odgovorite, molim vas. Zašto ste odabrali taj vrtić koji ste odabrali? Zato što smo dobili poziv da dođemo na obilježavanje Svetog Nikole. To je jedna stvar. Druga stvar, mi ćemo još ići u nekoliko vrtića, ići ćemo još nekoliko škola i bili smo već u nekim ustanovima. Nije bio razlog zato što su djeca od nekih vaših kolega išli u taj vrtić? Gledajte, naše ministarstvo ima 300 zaposlenih i moguće je da još ima tamo djece, odnosno roditelja djece koja su išla u taj ili bilo koji vrtić. Mislim da je to zaista prozirno ako se to povezuje sa time. To znači da je neko od naših bilo u ustanovi kada smo bili u utorak u Dječjem domu Nazorovoj, ko je to radio kada smo bili u Kistanju i u osnovnoj školi i posjetili djecu. Imamo u planu otići u jednu malu školu u Dalmatinskoj Zagori iza Solina gdje ćemo darovati školske knjige, školsku lektiru za jednu osnovnu školu. Mi mislimo i izuzetno smo ponosni na izbor i način koji smo mi izabrali za promidžbu ovih hvale vrijednih fondova.